apa s nama. Hvala Isuse Marija, dobar vam dan, dobrodošli u još jedan izravan prijenos opće audijencije sa Trga Svetoga Petra u Vatikanu. Drago mi je da u studiju mogu pozdraviti našeg stručnog suradnika, on je fra Srećko Koralija, regent studija Hrvatske Dominikanske provincije. Hvala Isuse Marija, dobrodošli. Uvijek je. Hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Evo danas je, poštovani gledatelji, sveti Marko Križevićanin, hrvatski svetac. Svima vama koji nosite ime tog sveca i kojemu se utječete u zagovor, neka vas uistinu prati njegov zagovor i neka vam je sretan i blagoslovljen vaš imendan. Sveti Marko Križevićanin se obilježava na današnji dan, nekako više razmatramo njegov život, iako je živio u 17. stoljeću i danas na neki način, ne na neki način, nego na ovaj pravi način, uistinu postoje mnogo onih koji stradavaju zbog svoje vjere, koji zapravo i gube svoj život zbog vjere. Da, pa zapravo je poziv svetosti davanje života za vjeru. Što god to značilo, značilo to davanje tijela, duha, intelekta, cijelog svog egzistencijalnog ponašanja, sve to poziv na svetost.
pa stoga i Marko Križevčanin, a naravno i svi ostali sveci, evo i majka Tereza, ne samo da su primjeri crkve, već su i uzdignuti na glas svetosti kao ti primjeri crkve, nama vjernicima da nas osnaže u onome što mi trebamo činiti. Ne naravno da bi bili njihove kopije, nego da bi bili originali u svojim životima i da bi radikalno zahvaćali ovaj svijet evanđeljem. Evo, na Trgu Svetoga Petra poziva se na sabranost, započinje se znakom križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom Tvojim. Sada slijedi čitanje iz Svetoga Pisma. Dal Vangelo secondo Matteo. Biće to iz Evanđelja po Mateju. In quel tempo Giovanni, ono vrijeme, che era in carcere, avendo sentito parlare delle opere del Cristo, a kad Ivan u tamnici doću za djela Kristova, posla svoje učenike da ga upitaju. Sei tu colui che deve venire, jesi li ti onaj koji ima doći ili drugoga da čekamo? Isus im odgovori, pođite i javite Ivanu što ste čuli i vidjeli. Slijepi progledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, e annunziato il Vangelo. Siromasima se navješćuje evanđelje. E colui che non... Blago onom tko se ne sablazni o mene. Parola del Signore. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Čuli smo evanđelje po Mateju, riječ je o Ivanu Krstitelju za kojeg znamo da je susreo Isusa, da se Bog kod krštenja Gospodinova objavio, mi to gledamo iz sadašnje perspektive, u trojstvu. Međutim, bez obzira na sve, ovaj tekst nam pokazuje kao da kod Ivana ipak postoji neka sumnja. Evo, čuli smo, u tamnici je, u teškim trenucima, dakle, nepravedno osuđen, osuđen zbog toga što je navještao Mesiju. I sada kao da se pita, jesam li to sve dobro učinio, odnosno, je li taj čovjek uistinu Mesija, onaj koji ga čekamo? Da. Mesija znači pomazanik. Ono što mi iščekujemo u životu, pa čak i u to vrijeme, možemo se staviti u Ivanovu kožu pa pomisliti što je to zapravo značilo čekati Mesiju. Čekati obnovitelja, restauratora društva, čekati nekoga ko će pomoći da to društvo bude radosnije. I normalno, mogli bismo njegovu sumnju protumačiti kao svojevrsno uzbuđenje, radost istovremeno. Jer ako je došao, recite mi brzo, je li došao pa da se možemo radovati? Ili pak je još jedan u nizu navjestitelja onoga kojega još treba čekati. Mislim da iz te perspektive možemo promatrati Ivana i njegov govor o dolasku Mesije. Naravno, njegova uloga je velika, jer Ivan nije samo navjestitelj Mesije, nego je on primjer pripreme situacije, pripreme nekog događaja, pripreme uopće, pripremio je teren da bi se nešto lijepo dogodilo. I Ivan je zapravo pokazatelj svima koji žele biti ozbiljni u svom poslu, da se tog svog posla ozbiljno i prihvate kako bi pripremili događaj koji im je povjeren da ga pripreme. Evo, Ivanu je povjereno to, kao što i mnogim drugim ljudima povjereno da nešto naprave i da u ime toga što naprave budu sretni, da pripreme neku situaciju. Zanimljivo je da Isus ne daje odgovor, da, ja sam, pa zašto me to uopće pitate, ili nešto u tom stilu, nego on kaže, pođite i javite Ivanu što ste čuli i vidjeli. I onda tamo nastavlja. Dakle, stecite svoje osobno iskustvo i onda iz tog iskustva pričajte. Ne želim vam dati neku informaciju koju ćete samo prenijeti. Čitamo poslije da su i mnogi učenici Ivana Krstitelja poslije postali dio Isusovih učenika. Kad kažem učenika, onda ne mislim na onu 12-oricu, nego na učenike koji su išli za njim. Da. Isus zapravo nikad
ne voli crno-bijelu tehniku u odgovaranjima. Uvijek traži misaoni angažman i angažman osobe koja ga susreće. Što je opet pokazatelj dubine ljudske egzistencije, da ništa nije onako kako se čini. I sada je on njima dao gotov odgovor, oni bi kao oruđa Ivana Krstitelja samo došli i isporučili to i rekli da je i dobro. Ali njih je ponukao da oni osvjedoče i da oni postanu preteče te radosne vijesti natrag kod Ivana koji tu radosnu vijest očekuje od Isusa Krista. Vidimo jednu zanimljivu interakciju. Tu je mjesto evanđelja. Na koncu trebamo biti svjesni naravno i retorike evanđelja i pisanja i na načina na koji se nešto izvještava. No, pa i danas ljudi kad razgovaraju uvijek nekako objasne sa više rečenica. Mi sad gledamo to kao nešto ekstra. Jest naravno za nas ekstra evanđelje, ali da danas kad s nekim želiš normalno porazgovarati o nekome ili nešto, nikad se to ne svede na da ili ne. Uvijek se tu dogodi neka interakcija, neko traženje, svjedočanstvo, nešto. Isus zapravo to čini. Samo on to naravno pokazuje primjer da se to treba činiti u radosti, u radosnoj vijesti, u onoj pozitivnoj atmosferi, a ne u nekakvom prepričavanju, tračanju i tako dalje. Što znači ova posljednja rečenica koju smo čuli? I blago onome tko se ne sablazni o mene. Kako bi se uopće mogli sablazniti Isusa Krista? Znamo da su se oni mogli. Dobro, postoje neke stvari. Je li to bilo sablazan u ovom smislu riječi u kojem je danas promatramo? Ili je Isus nešto drugo imao? Pa ovisi šta smatramo pod sablazni. U vjerskom smislu ljudi vole koristiti tu riječ kada dožive nekakav radikalan šok od osobe od koje eto kao nisu očekivali nešto. Zato imamo više aktera. Imamo aktera slike koju ja projiciram na ono što mislim da bi trebalo biti i onda nekoga tko tu sliku mijenja, perspektivu promijeni, jer sam ja uvježbao gledati neke stvari na jedan način godinama i sad na jedan put dolazi netko ko će to prodrmat iz temelja. Isus je bio taj koji je uzdrmao iz temelja. Pa di neće sablaznit. Mislite da sad, na primjer, jedan svećenik, evo ja da sad dođem u nedjelju i kažem, ma nije bitna nedjelja, nećemo imati misu, ili da počnemo pravila nedjeljna, na primjer, drugačije svačati, da sad dođe netko i kaže, sad nećemo više ovako, nego ćemo onako, još pokaže dijelom. I normalno da bi se ljudi, ajmo reći, zgražali, jer šta sad on čini, šta ovo, šta ono. A upravo to Isus radio. E sad, dvosjekli mač, poštivanje pravila vjerskih, s jedne strane, s druge strane, zadiranje u samu srž razloga zbog čega poštujemo ta pravila. I zbog toga je Isus sablazen. On stalno trese ljudski pogled. Non stop trese ljudski pogled. Ne dozvoljava da se on začahuri, da bude okoštala stvarnost. Da vjera nije okoštala stvarnost. Da, ali da se ne bi krivo shvatilo. Da. Isus nije bio protiv zakona, nije bio ni protiv pravila. Naravno da nije bio protiv zakona i pravila, ali nije htio da to smo jednom već pričali, čini mi se. Nisu zakoni i pravila nešto što treba rušiti, nego čemu treba davati srce života, inače nema smisla. Mislim, kad bi u bolnici ljudi samo radili svoj posao bez nekakve emotivne interakcije, bilo bi jako suho i nezahvalno zapravo za one kojima treba ta pomoć. Uvijek je u opisu posla ili ne u opisu, uvijek je dio nečega nešto što nije napisano, što nije zakon, nešto što se mora dodati iz egzistencije, iz emocija, tako i to. Isus je bitan život velikim slovom, a onda pravila naravno da su tu da se taj život usmjeri. Ja. Evo, čitanja na stranim jezicima su završila, papa će sada uputiti svoju današnju katehesu. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Draga braćo i sestre, dobar dan. Abbiamo
ascoltato un brano del Vangelo di Matteo. Čuli smo ulomak iz Evanđelja po Mateju. Namjera evanđeliste je da možemo dublje ući u Isusovo tajstvo, kako bismo primili njegovu dobrotu i njegovo milosrđe. Situacija je sljedeća. Ivan Krstitelj šalje svoje učenike Isusu. Znači, Ivan je bio u zatvoru kako bi ga pitao jedno jasno pitanje. Si li ti onaj koji treba doći ili da drugoga čekamo? Era proprio nel momento del buio. Il Battista attendeva con ansia il Messia. Krstitelj je nestrpljivo čekao Mesiju i u svom propovjedima je upisao to snažnim bojama kao suca koji bi trebao uspostaviti kraljevstvo Božje i očistiti svoj narod, nagrađajući dobre i kažnjavajući loš. On je ovako propovjedao. Već je sjekira postavljena na korijen stablima. Svako dakle stablo koje ne donosi dobra roda, sjeće se i u oganj baca. Sada Isus počeo svoje javno poslanje jednim drugačijim stilom. Ivan se nalazio i u zatvoru i u srcu i on želi znati da li je on Mesija, dakle Isus, ili trebamo čekati ili se treba čekati neki drugi. Isusov odgovor se na prvi pogled čini da ne odgovara zahtjevu Krstitelja. Isus zapravo kaže: pođite i javite Ivanu što ste čuli i vidjeli. Slijepi progledaju, hromi hode, gubavi se čiste, gluhi čuju, mrtvi ustaju, siromasima se navješćuje evanđelje. Blago onome tko se ne sablazi nada mnom. Ovdje Isusova namjera postaje jasna. On postaje konkretno oruđe očeva milosrđa koji ide u susret svima noseći utjehu i spasenje. Te na taj način očituje Boži sud. Slijepi, hromi, gubavci, gluhi, njima se vraća dostojanstvo i nisu više isključeni zbog svoje bolesti. Mrtvi ustaju, dok se siromasima navješćuje radosna vijest. I ovo postaje sinteza Isusova djelovanja. I na taj način to postaje vidljivo i opipljivo i samo Božje djelovanje. Poruka crkve ovdje prima vrlo jasan govor Isusa Krista počne. Bog nije poslao svoga sina u svijet da bi kaznio grešnike ni da bi uništio zle. Njima je upućen poziv na obraćanje kako bi vidjevši znakove Božje dobrote mogli pronaći put povratka. Kao što kaže psalam, ako se Gospodine grijeha bude spominjao, Gospodine tko će opstati? U tebe je praštanje da bismo te se bojali. Pravda, pravednost koju je Krstitelj postavio u središte svog propovjedanja u Isusu se objavljuje na prvom mjestu kao milosrđe. Sumnje prethodnika
samo anticipiraju svojevrsnu zbunjenost Isusa koju je on izazvao svojim djelovanjima i svojim riječima. Razumije se zaključak Isusovog odgovora. On kaže, blago onom tko se ne sablazni zbog mene. Sablazan znači prepreku. Isus zbog toga upozorava na posebnu opasnost. Ako su prepreka vjerovanju njegova djelovanja milosrdna, to bi značilo da se radi o krivoj slici Mesije. S druge strane, blaženi oni koji pred gestama i riječima Isusa Krista slave Oca koji je u nebesima. Isusovo upozorenje je uvijek aktualno. Također i danas čovjek konstruira slike Boga koje ga sprječavaju da okuša njegovu stvarnu prisutnost. Neki se izrezuju osobnu sliku kako bi sveli Boga u nekakav limitirani prostor vlastitih želja i vlastitih uvjerenja. Ali ta vjera nije obraćanje gospodinu koje se objavljuje, nego ono više spriječava da to izazove naš život i našu egzistenciju. Drugi reduciraju Boga na krivog idola, koriste njegovo sveto ime kako bi opravdali vlastite interese. Koje može dovesti do mržnje i nasilja. Za druge je Bog samo jedno psihološko utočište u kojem se osjećaju sigurno u teškim momentima. Radi se o jednoj vjeri koja je sama sebi dovoljna, koja se presavija na samu sebe, koja ne dozvoljava snagu Isusove milosrdne ljubavi, koja gura prema braći. Drugi smatraju Krista, smatraju da je Isus samo jedan dobar učitelj etičkih pouka. Jedan od mnogih u povijesti. Na kraju, guši vjeru, anulirajući njegov misionarski duh koji može promijeniti svijet i povijest. Mi, kršćani, vjerujemo u Boga Isusa, Boga Isusa Krista. A njegova želja je da rastemo u živom iskustvu njegova otajstva ljubavi. Radimo na tome da ne postavimo nikakvu prepreku milosrdnom djelovanju Oca, nego potražimo dar vjere kako bismo postali i mi znakovi oruđa milosrđa. Čuli smo evo papinu riječ, papinu katehezu. Zapravo je zanimljivo, evo, danas crkva u Hrvatskoj obilježava svetog Marka Križevčanina, a papa pred nas stavlja osobu Ivana Krstitelja. Imaju poveznice zajedničke, posebno evo što su obojica dali život za Krista, za Boga. Htjela sam pitati, Isus je poslije u Evanđelju Matejevom govorio o Ivanu Krstitelju, hvalio ga, govorio uistinu lijepim riječima. Onda između ostalog rekao da, i to uvijek spominjemo kad govorimo o Ivanu Krstitelju, da između rođenih od žene ne usta većeg od Ivana Krstitelja, a ipak i najmanji u Kraljevstvu nebeskom veći je od njega. Što je Isus tim mislio? Da nikad ne možemo za vrijeme zemaljskog života postići onu
potpunu svetost, je li u tom Kraljevstvu nebeskom računao i one koji su živjeli zemaljskim životom, a koji su sada kod Boga? Da. Nikad većeg, vjerojatno zbog toga što je bio preteča Ivan je bio preteča Isusa Krista. A isto tako i Marija. Nema veće žene i svetije od majke Božje, odnosno njegove vlastite majke. A istovremeno, što je čovjek savršeniji u onom smislu Božjeg djeteta i svetosti, to je manji prema stvarnostima ovoga svijeta. Ne mislim sad da je manje zbog toga što ne vrijedi, nego upravo zbog toga što vrijedi i što ima što za ponuditi. Ima tu svetost koju propovjeda i za koju je spreman dati život. Upravo zbog toga je malen, jer osjeća jedno, da postoji onaj veći od njega koji mu je dao tu snagu da to čini. I s druge strane, koliko je posla ostalo. I da uvijek ima posla koji treba odraditi. A manje je zbog toga što svetost nauči čovjeka nijansirati stvari. Da ne gleda sve preceptivno, da gleda legalistički, da gleda stvari, da pokuša gledati, sagledavati stvari onakvima kakve one jesu. A to zahtjeva jednu malenkost u istovremenoj želji da budeš velik. Jer mi smijemo tražiti da od Boga da budemo veliki. Zašto ne? Naravno da mi govorimo, Bože, daj da budem poslušan. Naravno, ali Bog daje veličinu u tome. Ali veličina ne znači automatski da je neko sam sebi dovoljan. Jer onda automatski veličina prestaje biti veličina. Veličina je malena. I ljudi koji svoju veličinu shvaćaju kroz Božju veličinu i Božju veličinu shvaćaju kroz svoju malenkost, mogu napredovati. Ljudi koji se ne shvate gotovim vjernicima, gotovim proizvodima, gotovim pretečama, apostolima i tako. Mislim da Isus daje taj smjer nekako kad govori o evanđelju, kad govori o Ivanu, kad govori o malenima. Kad promatramo život Ivana Krstitelja i kad promatramo život, zemaljski život Isusa Krista, nekako nam se čini da je Isus živio jednostavnijim životom, odnosno da bismo nekako lakše mogli za Isusom nego za Ivanom. Ivan je uistinu živio jednim isposničkim životom i evo i Isus govoreći o Ivanu kaže, doista dođe Ivan, nije jeo ni pio, a govori se đavla ima, onda je došao sin čovječi koji jede i pije, a govori se gle izjelice i vinopije, prijatelja carinika i grešnika. Zapravo nikad nije moguće zadovoljiti u potpunosti čovjeka da on kaže ti si ispravan i to je tako, uvijek će ti pronaći neku manu. Ali kad gledamo te živote, svatko je imao neki svoj način, iako doduše ne možemo uspoređivati Boga koji je istovremeno bio i čovjek sa Ivanom Krstiteljem koji je bio samo čovjek, ali i jedan i drugi bili su doživljavani kao Božji proroci. Pa jesu. Svako je živio u tom svom kontekstu. Ljudi su svakako živjeli u ta vremena i nisu oni bili jedini isposnici. Nije bio jedan jedini isposnik. Naravno da je on važan za nas, kršćane, ali prakse su bile takve da su ljudi spavali svakako i jeli. Drugačije su bile društvene konvencije. Znam, ljudi znaju naglašavati kako su nekad sveci spavali na podu, kako ne. Pa kreveta nije bilo do prije par stotina godina. Uopće. Nije niko spavao na krevetu. Mislim, sad kad neko kaže da neki svetac, na primjer, u 10. nije spavao na krevetu, to zapravo ništa ne znači. Jer nije niko spavao na krevetu, osim nekih. Jer kreveta naprosto nije bilo. Drugačije su konvencije. Ali nije sad bitno jel ima kreveta ili nema. Jel se jeo ili skakavci ili meso, nekakvo drugo ili uopće ne. Bilo je čak prakse da su mijenjali biblijski tekst kako bi od Ivana Krstitelja napravili vegetarijanca. Postoje nekakve verzije u kojima kako je sad on kao isposnik mogao jesti meso, pa su onda mijenjali riječi u tekstu kako bi opravdali svoje jaskatske prakse. E, to je ono što smo malo prije govorili o zakonu. Zakon jest post i askeza i sve te stvari o kojima mi ovdje govorimo. Ono što je važno, važno je zbog čega to činimo i život. Onda čak
Isusov kontekst je jedan, naravno, Ivanov je drugi, ali jedan i drugi žele uputiti na dar života. Isus konstantno drma život. Zašto ne bi netko jeo? Zašto ne bi netko jeo i slavio? Ali pitanje na koji način to čini. Pa na koncu Isus je sam imao večeru s učenicima. Isus je prvo čudo napravio na svadbi. Ali to je sve bilo u jednoj asketskoj praksi prema životu velikim slovom. I onda možemo sve promatrati zapravo kao jednu askezu, kao jedno vježbanje. A govor milosrđa Božijeg se očituje i kroz djelovanje Ivana i kroz Isusa Krista koji to milosrđe donose u svom životnom kontekstu. Ljudi mogu biti i blagoslovljeni i jadni na mnogo načina. I to se događa cijelu povijest, a slike toga su Ivan i Isus Krist, naravno. Vjerujem da se možemo svi pronaći u ovom pitanju, jesi li ti onaj koji ima doći ili drugog da čekamo. Nekako u trenucima kada primimo milost, kada nam nekako sve ide i kad vidimo Božju prisutnost u našem životu, u načinu našeg života, kad vidimo da je to dobro, da osjećamo nekako da smo na pravom putu, onda smo zadovoljni. Međutim, postoje i oni trenuci tame i oni trenuci sumnje. Znamo da neki sveci svjedoče da je to kod njih trajalo godinama, a mi zapravo imamo poteškoća kad to traje i kod nas po našim mjerilima neko kraće vrijeme, nama opet predugo. Zapravo to je jedno konstantno pitanje kršćanskog života. Jesi li ti uistinu onaj u kojega sam povjerao? Odnosno, jesi li ti taj u kojeg se isplati vjerovati, u kojeg se treba vjerovati? Sigurna sam da se susrećemo. Možda ne na tako eksplicitan način, u smislu da sumnjamo u božanstvo Isusa Krista, ali u smislu da sumnjamo jesmo li mi zapravo dobro odabrali. I posebno kad nas ne razumiju, kad nas osuđuju, na kraju krajeva kada se dogodi situacija poput situacije Svetom Marku Križevčaninu, da ćeš biti ubijen zbog toga što ispovjedaš svoju vjeru. Ima tu puno stvari kojima se može pričati. Prvo, to ovisi o slici Boga koju konstruira čovjek i na temelju onoga što ga poučava u vjeronauku i kroz vjerski život. Ali najviše, ja bih rekao, na temelju vlastitih iskustava i životnih okruženja. Netko ko pati će pitati Boga zašto patim. Netko ko je sretan će Bogu zahvaljivati na tome. A jedan i drugi mogu doživljavati svakakve osjećaje prema tom Bogu i svakakva odsustva i prisustva. A na koncu, mi kao vjernici Isusa Krista uvijek uspoređujemo sebe s Isusom i gledamo kakvom sam odnosu s njim. Ali opet kažem, kršćanstvo može biti poruka egzistencijalna svim onima koji ne vjeruju u Isusa Krista, jer svaki čovjek, ne moram ja biti Terezija Avilska da bi ja sad, ne znam, pričao o nekakvim tamama duše i šta. Ljudi svakakve sreće i nesreće doživljavaju. Ljudi koji imaju veze s evanđeljem doživljavaju tame duše, pa onda na jedan put im se nešto prosvjetli u životu nakon 10 godina, što će oni sebi nekako drugačije protumačiti. Neće si protumačiti to Isusom Kristom, protumačiti će si to nečim drugim. I sad, naravno da je evanđelje poruka sreće koja u toj tami progovara, ali na koncu što znači tama? Odsustvo svjetla. A kroz tamu, ovu normalnu, pozitivnu tamu, noć, čovjek se najbolje može odmoriti. Tama ima svoju poruku na koncu, ova noć. Po noći se duže i bolje spava nego po danu. Da si ne znam kako umoran, uvijek je noć ta u kojoj se spava. Tako da mislim da je noć mjesto gdje spava Bog, ajmo tako reći, pa se onda probudi nešto novo iz toga svega. A to je sve poruka da je askeza i žrtva i sve ono što čovjek čini u svrhu čišćenja, u svrhu boljeg promatranja stvarnosti. To je zapravo jedna velika vježba. Evo, ja bi to tako protumačio. I onda istovremeno i davanje života, pa i života za evanđelje. Treba uvijek staviti svakog sveca u njegov kontekst. Ja sad nisam upoznat sa detaljima konteksta pojedinog sveca, ali
Uvijek trebamo uzeti u obzir i društvo u kojem se nalazilo i političke nekakva previranja i kakva je on imao prijateljstva ili ona, odnos Bogom, molitva. Sve to igra ulogu u našem govoru o tim svecima. I ne zaboravimo da svetost ne znači nedostatak tame. Da sveti ljudi ne znače da su bili, ne znam, nedodirljivi savršene ličnosti koji su poput Isusa Krista hodali svijetom i da, uvijek imali pravo. Nisu. To su ličnosti kao i mi. Samo su bili toliko natopljeni evanđeljem da su davali život za radosnu vijest. Koja je utjelovljena radosna vijest. Ne sad naučena. Naučen može biti svatko pa pobjegne kad su izazovi. Mi zapravo često tumačimo svetost kao jednu titulu, kao jedan komplement, pa da, je, a ne gledamo je kao zapravo put nasljedovanja. To je zbog toga što smo tako naučili, vjerojatno radi tih formi i liturgijskih pravila gdje se molimo svecima, pa kad neko kaže svetost, odmah se misli na nekakve kategorije, litanija i ne znam. Litanije su isto, naravno, govor o svecima, ali litanije su govor o čovjeku. To su sve ljudske povijesti. Ti zapravo kad moliš litanije, ti kličeš ljudskoj povijesti koju je Bog stvorio i onda joj posvetio. Kličeš i Bogu i čovjeku. Pa zapravo. Da. Jer Isus je i Bog i čovjek. Ali ne nasljedovat. Šta znači nasljedovat? Ja se nekad volim zezat sa časoslovom. Imamo tamo ili sa u misalu postoji. Svaki put dajte da nasljedimo primjer. Sad kad bi išli radikalno, pa ne mogu ja nasljedovati 10 svetaca. Kako ću nasljedovati 10 svetaca kad je svaki imao neki svoj? Znači, nasljedovanje nije kopiranje. Sad ću ja, idem ja sad ko majka Tereza, ajmo sad imitirati. Ma nije to imitacija. Pa, nego da se ja nadahnem nad tim žarom koje je ta osoba živjela prema radosnoj vijesti i onda to primijeniti u svoj životni kontekst i izazove. Pa čak do radikalnih promjena i do ne znam nekakvih stvari koje mi se mogu dogoditi. Jer je nemoguće u ovom doslovnom, banalnom smislu nasljedovati nekoliko. Kako će sad na jedan istovremeno nasljedovati, ne znam, Pija X, pa onda majku Terezu, pa ćeš Ivana Pavla II, kako će sad to pomiriti? Ako ćeš shvaćati to doslovno. Apsolutno. Mislim, postoji tvoja konkretna životna situacija. Naravno, nama je nekad lakše možda razmišljati. Otići, ne znam, u Ameriku, u Indiju, u Afriku i tamo biti navjestitelji, a ne možemo biti svjedoci kršćanstva ni u svojoj vlastitoj obitelji. I tako se otrijezne oni koji od da, od ma ne kažem čak ni da je to lakše, ali nekako nama to izgleda lakše, a zapravo ne uspijevamo to činiti, kažem, ni među svojim najbližima. Pa treba uvijek tražiti novi kontekst. Jako je teško tražiti svježinu života. Kad kažem svježina, mislim naravno na onu poletnost i sve skupa, ali svježinu u smislu stalnog otkrivanja onoga tko je s tobom i taj životni kontekst u kojem živiš, njegovo stalno otkrivanje. Ta vrsta svježine, jer kad se ono uvježba, kada već sve znam, onda je možda malo teže rahlit. Treba zapravo stalno rahlit površinu. Čovjek može imati vrt, baka neka, čovjek, obitelj, imaju vrt, uvijek istu parcelu. 30 godina na toj parceli raste, ne znam, kupus, mrkva, kelj. Uvijek na istom mjestu. Neće sad oni prodavati. Prije su to ljudi radili, morali da se zemlja odmori. A što su onda sjetili? Ajmo rahliti tlo. Ajmo ga gnojiti, ajmo ga, ne znam, orat, kopat, drljat, pa frezat, pa ukopavati. Znači, uvijek na istoj parceli svake godine imaš nove biljke. Pa zar to nije prirodna slika iz prirode za ovo što se među ljudima treba događati? Uvijek nove prilike za nova buđenja. I treba biti obazriv kad se koja biljka sije, sadi i kad se bere plod. Može peršin u 12. mjesecu se sijati, jel? Ako imaš plastenika, onda možda može. Barem dobro, ne, da. Da ne izbanaliziramo. Prorok Ivan Krstitelj nije bio dobrodošao. Postojali su ljudi koji su ga slijedili, ali bio im je tvrd njegov govor i ljudima općenito teško je mijenjati ove neke male stvari u životu, a kamoli radikalne i kompletno promijeniti svoj način gledanja i svoj način življenja na kraju krajeva. I kad gledamo i Stari Zavjet, proroci nikad nisu bili dobrodošli i malo je onih koji su u
uistinu odlučili u potpunosti promijeniti svoj život. E, a što je s nama danas? Jesmo li i mi znamo da krštenjem dobivamo i ovu proročku ulogu. Jesmo li pozvani uvijek govoriti kako evo ocijeniti u kojem trenutku čovjek treba zašutiti, u kojem trenutku treba posvjedočiti i kako napraviti tu vagu, tu sintezu između djela i riječi. Jer ne možemo reći da su potrebna samo djela. Možda najbolje ona svjedoče, ali nekada treba i izverbalizirati ono što mislim. Pa i riječi su djela istovremeno, da. Kako tu biti pametan? Evo, u kojem trenutku, da li se obratiti Duhu Svetom? Na koji način da možda znati? To se zove zapravo mudrost. Traženje mudrosti, nekog generalnog recepta za generalne i sve situacije teško pronaći. Mislim da je najvažnije da čovjek sluša savjest u pojedinom trenutku, glas savjesti, nadajmo se da je ispravno formirana, glas savjesti i mudrost koja treba dati čovjeku impuls kada nešto činiti, kada nešto ne činiti. Nije Isus bio neka naivčina. Jel? On je jako dobro znao, kad čitamo evanđelje, prosuđivati situacije u kojima se nalazi i u tim situacijama ili dijeliti lekcije, biti prorok ili se čak povući, zašutjeti. To je slika čovjeka. E sad, kako biti prorok, kako se mijenjati? Zar je uvijek potrebno se mijenjati? Mi volimo često kao kršćani govoriti promjena. Pa neće svaki dan mijenjati, mislim, u onom smislu sad nekog obraćanja. Jest da ću biti u stalnoj mijeni kao netko tko radi na sebi, na unutarnjem životu, na tom da makne negativnosti, da makne grijeh, da makne zla, da ostavlja ono dobro. U tom smislu da. U tom smislu jest smjena i promjena, ali ona radikalna promjena, čovjek bi upao, izgubio bi se kad bi se stalno mijenjao. Ali mi zapravo jedni od drugih, čak paradoksalno rečeno, tražimo promjenu. Jedni od drugih. Time što naručujemo ponašanja, pa zašto nije ovako, zašto nije onako, evo, govorili smo i o tome, nikako udovoljiti čovjeku. A zašto bi mu i udovoljavao na koncu? Jer postoji hrpa narudžbi o tome kakav bi netko trebao biti. To je kao zapravo druga slika ovog nasljedovanja svetosti. Ovdje imamo svece koje trebamo nasljedovati, a s ove strane imamo kao eto okruženje koje trebamo nasljedovati zbog toga da se mi spasimo u tom okruženju. Ali prorok ne sluša okruženje kao dekalog, kao 10 Božjih zapovjedi. Prorok osluškuje okruženje i on djeluje po Božjem naumu i planu u tom okruženju koje ga ili kamenuje ili ga slavi. I zbog toga prorok reže svojim riječima, koje su istovremeno i djela. Jer kad nešto izgovori, to postaje djelo ljudi prema njemu kojima on govori. Izgovorim nekoliko riječi koje nekome ne odgovaraju. Taj netko će napraviti nekakvo djelovanje ili akciju koje će meni eto pokazati s kim sam ja imao posla, jel, kad sam mu govorio. Znači, moja riječ postaje indirektno nečije djelovanje. I to se konstantno događalo prorocima i kroz Stari Zavjet i svecima, kroz povijest i svim ljudima koji su zahvaćali stvarnost svojim prisustvom. I tako se nasljeduje svetost. To je krvavo, nije to popločeno zlatnim nekakvim pločama. Putama i pločama. Rekli ste da mi stalno očekujemo promjenu od onoga drugoga. To je ta naša uvjetovana ljubav. Voljet ću te, ali ako budeš unutar onih gabarita kako sam te zamislio. I kada mislimo da nekoga poznajemo, zapravo mi određujemo tom čovjeku da mora biti unutar te naše slike. Koliko god ona bila pozitivna ili negativna, ali ga na neki način ograničavamo i ne dopuštamo da se mijenja. Čini mi se da je u tome i ključ našeg odnosa prema Bogu i bližnjemu.
kad bismo shvatili da Bog nema tih uvjeta, dakle, Bog od nas ne traži promijeni se pa ću te voljeti, promijeni se pa ću te prihvatiti pa ćeš biti moje dijete, nego nas Bog ljubi u ovom trenutku, sadašnjem. Mm. Ali ta ljubav koju osjećamo nas neminovno tjera na to da neke stvari mijenjamo u svom životu. Pa da. Odnos Bogom je kao odnos čovjekom. Čovjek voli nekoga i onda ga posluša ili ga voli. Ljubav je svojevrstan uvjet da bi rezultiralo time da ja nekoga čujem, poštujem onakvim kakvom on jest, a ne onako kako ja mislim da bi ta osoba trebala biti. Ali na koncu, zašto mi ne bismo jedni drugima govorili kakvi bismo trebali biti? Samo pitanje je šta je na prvom mjestu. Da li na prvom mjestu ispravljanje neke slike i uvjetovanje njome, tu taj ljubavni odnos, ili je ljubav ta koja prožima i koja poput Boga poštuje čovjeka onakvim kakav jest. I tu poštujemo opet i raznolikost ljudi. Ne razmišljaju svi nas na jednak način, niti trebaju. Ne rade svi istu stvar, niti trebaju, niti su isto svi nadareni, niti trebaju biti. I svatko ima drugačije shvaćanje ljubavi i ne znam, međuljudskih odnosa. Ne trebamo stvarati ljude na svoju sliku. Ima onaj koji je stvorio na svoju sliku, ne trebamo ih mi stvarati. Ali to se vrlo često događa, jedna izopačena idolatrija. Nego tražiti ljubav, mirnoću zapravo, jedna mirnoća srca i ljubav u tom srcu koja onda omogućuje jedan životni prostor za one koji drugačije žive i koji drugačije se ponašaju. Jel? I tu onda dolazi patnja do izražaja. Što ne stvarno, evo govorimo cijelo vrijeme o nasljedovanju i koliko je zapravo to kompliciran pojam nasljedovanja, kako ga treba na ispravan način shvatiti. Pa danas imamo jedan problem, a to je što nam se vjernicima, onim pravim, ispravnim, savršenim vjernicima prikazuju ljudi koji to vrlo često nisu i stavljaju neke vrednote i neki način, neki obrazac ponašanja. I onda čovjek koji je vjernik, ali ne živi takvim načinom kao ovi takozvani savršeni vjernici, osjeća da tu nešto nije u redu i u sebi ima potrebu reći uopće ne želim biti takav vjernik. Ako je to ono što se zove vjernik, onda ne želim biti ta vjernik. Ne želim biti farizej u principu. Tako je. A nažalost, evo, drago mi je da je i Sveta Majka Terezija sad barem ovo jedno vrijeme gurnuta u prvi plan, jer to je prava slika onoga tko je pravi vjernik. Ne onaj u kojeg će svi upirati prstom i koji će živjeti od te svoje slave dobrog vjerničkog života i koji će na taj način biti uzdignut iznad drugih. Jer mislim da se Sveta Majka Terezija ili drugi sveci nikada nisu osjećali iznad drugih, čak što više, osjećali su se i puno, puno manjima od njih jer su bili svjesni svoje grešnosti i svojih grijeha. Čim se osjećaš da si veći od drugih, prestaje svako otkrivanje. Radiš od sebe Boga, nesvjesno ili svjesno. I svaki normalan čovjek, pa to i vjernicima mogu na koncu biti primjer, oni koji možda ne vjeruju evanđelje, kažemo za ljude da su, vidite kako je fin, pošten, to su odlike evanđelja. Malenost nije uvjetovana papirom na kojem piše ja sam kršćanin. Niti je dobar, krasan i otvoren način života uvjetovan papirom na kojem piše da sam ja kršten tu i tu. I tu Isus govori, jer farizeji su sebe smatrali da su oni pravi vjernici. A onda ih je Isus ismijao. Direktno i indirektno, svojim pokazivanjem kako to nije ono što Bog želi od čovjeka. Da bude rob papira, nego da taj život u kojem se on giba, da on bude prožet ljubavlju. Evo, i tu je Isusov govor nama o tome kako treba nasljedovati nekoga. Nasljedovati znači
To je kompleksan pojam, kažem, nije bit kopija, već jedna vrsta stalnog svrdlanja u središte stvari koja mene određuje. Znači, ako mene određuje kršćanski način življenja, ako me određuje i želim da me određuje evanđelje, onda ću činiti sve da to ispravno shvaćam, čitajući evanđelje, baveći se čovjekom, susrećući čovjeka i susrećući na koncu ljubav. Onda će se iz toga izroditi nešto, neki zahvati koji će biti rezultat toga, a ne uzrok tog. Jel? Kad razmišljamo o prvim kršćanskim zajednicama, onda vidimo da su oni živjeli ono pravo kršćanstvo, koliko je to čovjek uopće moguće, bili su postojani. Znamo da ih je i Pavao i apostoli su, odnosno oni koji su bili poglavari, su ih usmjeravali na koji način, ispravljali u nekim njihovim pogreškama. Evo i Papa je nedavno progovorio ponovno po ne znam koji put o teškoj, dubokoj moralnoj krizi, ne samo gospodarskoj, ekonomskoj ili nekoj drugoj, već i o dubokoj moralnoj, ali i o kršćanskoj krizi. I kod nas Crkva u Hrvata, odnosno pastiri, upućuju takve iste poruke. Kako to promijeniti? I tko je zapravo možda tu najodgovorniji? Koja je odgovornost i nas, ali i pastira, da se to kršćanstvo počne vraćati svojim izvorima? Da to ne bude ono kršćanstvo samo napisano na papiru, odnosno tradicionalno nešto što smo naslijedili od svojih roditelja, od svoje obitelji, nego nešto što uistinu živimo u svom životu i nešto što nas ispravlja i što nas zaustavlja u nekim činima koji se evo kose s našom vjerom. Jer evo, čini mi se da ljudi uopće nemaju problema s ovim nekim takozvanim malim grijesima, sa malim podmićivanjem, malim podmetanjem, grijesima propusta i tako dalje. Kao da ih uopće ne primjećuju, jer to svi rade, pa je to obrazac ponašanja koji je u redu, koji je evo jedini način ponašanja koji se može primijeniti u današnjem svijetu. Primjer, davanje primjera. Život, vi ako u obitelji svaki dan ponavljate djetetu jednu te istu priču, a sami možda to ne pokazujete ili kažete djetetu nemoj ovo, nemoj ono, a vam vi pokazujete upravo suprotno. Prvo što će se bojati opće s vama susreti, jer opet ćete vi njemu pametovati, jel? A on to ne želi, a s druge strane baš u inat onda tek neće nešto činiti. Mislim da metoda zastrašivanja nije nikad dobra metoda. Mi jesmo pozvani propovijedati životom, govoriti da ono što narod kaže, kad netko govori i propovijeda, da se osjeti on u toj priči, da se osjeti srce u toj priči. Tako prosuđujemo i propovjednike na koncu. Mnogo je primjera onih koji su dirali ljudska srca, ono, možda ne vezano za sadržaj. Kad vidiš, čovjek govori, ali da to ima ispravnu motivaciju. Mislim da je govor o ispravnoj motivaciji jako važan. Jako je teško imati čistu motivaciju koja nije uvjetovana nekim obzirima, pa bili oni katolički, kršćanski ili politički ovakvi, onakvi. Znači, čovjek umoran od bombardiranja pravilima. Mislim da čovjeku treba ljubav, istina. Isus Krist nije nikad propovijedao sa moraš. Zato, mislim da je to crkvi jedna velika poruka. Institucionalno i crkvi kao zajednici i uopće društvu. Čitate evanđelje. Za mene je prvi katekizam je evanđelje. Nema moraš ovako, onako, ajmo mi djelovati. Pa ćemo onda kroz to djelovanje propovijedati i riječima i obratno. Evo, to je Isus radio. To je jako težak put jer zahtjeva puno strpljenja, puno i razumijevanja, i povlači sa sobom puno nerazumijevanja. Ali to je zapravo kršćanstvo. Mislim, kršćanstvo prvotno, ne trebamo samo shvaćati kronološko, ajmo se sad vraćati u prvo stoljeće. Na koncu, šta mi znamo šta je bilo u prvom stoljeću,
odnos židova, novih kršćana, ko će ga znati kako su oni živjeli. Znamo, imamo neke izvore, ali nije prvotno kršćanstvo vraćanje samo u prvo stoljeće. Nego izvorno kršćanstvo je nasljedovanje evanđelja. Ajmo pogledati šta evanđelje nama danas govori i kako njega onda provoditi. I onda uređivati društvo na taj način. Još jedna stvar, kad spominjemo institucionalnu crkvu i crkvu koju smo dijelom svi mi, evo, približavaju se parlamentarni izbori u nedjelju 11. Apsolutno ne mislim govoriti o nekom predizbornom programu ili tako dalje, nego evo, svećenicima u Hrvatskoj se uistinu često zamjera da imaju političke propovjedi, da se crkva miješa u politiku i svi ti poznate fraze koje se pojavljuju u svakodnevnom govoru među riječima, pa koje možemo pročitati na kraju krajeva i na društvenim mrežama i na internetskim portalima. Čini mi se jedna stvar da možda često ne shvaćamo da je politika neodvojiva od našeg svakodnevnog života. Dakle, ako je kršćanstvo nešto što je u svim porama društva, u svim porama našeg načina života, onda neminovno uključuje politiku. E sad, tu se da govoriti o tome imaju li svećenici ispravno tumačenje toga koliko i u kojoj mjeri govoriti o politici. Što bi nekako bio ispravan stav? Koliko to dozirati? Jer, nažalost, evo, mnogi se žale da ovo što vi govorite, evanđelje u prvom planu, da se na misi zapravo uopće ni ne doživi Božje riječi, niti je netko razlomi, niti je netko rastumači, već se govori o dnevnim događanjima, bilo političkim, bilo nekim drugim, što opet jest nužno i ima svoje mjesto. Međutim, je li to jedini naglasak koji bi trebao biti? Polis, Isus želi uređivati društvo. On govori društvu. Crkveno mjesto stoga jest govor o društvu, ali o članovima društva koji se zovu kršćani. Koji onda u tom širem društvu nije crkva jedina organizacija, niti zajednica na svijetu. Ona je jedna od. Jezda je velika, ali je jedna od. I opcija i vjerskih i jedna od vjerskih zajednica. I toga mi trebamo biti svjesni. Naravno da mi vjerujemo da je crkva put spasenja i tako dalje. Ali mi kao kršćani smo pozvani na odgoj savjesti. I ono što je moj zadatak u crkvi je govoriti ljudima o radosnoj vijesti, o porukama moralnim, etičkim, vjerskim Isusa Krista, koji će onda svatko prema svojem sudu savjesti prepoznati i djelovati u svom pojedinom kontekstu. I čak je zabranjeno našim zakonima da se mi bavimo eksplicitno nekim osobama i tako dalje. Na koncu to je vrijeđanje Boga u liturgiji. Zna se koga se hvali u liturgiji, zna se o kome se govori u liturgiji i zna se kome se odaje čast. Sve što izlazi iza toga naprosto nije dobro za evanđelje. To je kao da je Isus Krist, ne znam, umjesto da je pričao o Bogu, o ljubavi i tako dalje, da je sad najedanput došao i počeo pričati o nekakvom susjednom vladaru. Bilo je tada država X oko. Gdje u evanđelju piše nešto o susjednoj nekoj državi ili o nekom vladaru lokalnom. Njega to naprosto ne zanima. A istovremeno djeluje snažno da se to mijenja. Evo, to je kršćanska poruka. Nije Isus nikad spominjao. On je rekao čak, ajmo pogledat, caru carevo, Bogu Božje. Mi poštujemo cara, ali ja sam ovdje da govorim o Bogu. A onda, ako taj Bog progovori u srcu, ako taj Bog progovori snažno kroz primjer zajednice ljudi koja njega propovjeda, onda će se normalno i društvo mijenjati. Eto, to je nekako, ja bih to tako protumačio. A polis je mjesto gdje svi živimo. Na Trgu Svetoga Petra u Vatikanu moli se Oče naš, odnosno pjevana je molitva Oče naš na latinskom jeziku. Nakon toga Papa će uputiti svoj apostolski blagoslov. Gospodin s vama i s duhom tvojim.
Ljubime Gospodine blagoslovljeno. Od sada i u vijeke vijekova. Pomoću našeg imena Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo Božji blagoslov po papinim rukama. Ne znam što bismo uopće zaključili za kraj. Puno je toga izrečeno. Možda evo preporuka da se molimo za zagovor svecima, oni koji su zaslužili svoje mjesto kraj Boga u vječnom životu. Da nam i oni svojim zagovorom pomognu, da nas ispravljaju, da znamo na koji način živjeti, na koji način vjerovati. Tako da i da čitamo i bavimo se svetošću kao takvom i baveći se ljudima i poštujući njihove povijesti. I naravno ovima koji su proglašeni svetima, ali to je poruka da poštujemo ljudsku povijest koja je pored nas. Ljudska povijest je svaka osoba. Rastečko, hvala vam lijepa što ste danas bili s nama. Hvala i vama. Hvala lijepa i vama, poštovani gledatelji. Nadam se da ćete ostati uz program Laudato televizije. Ne zaboravite, ove subote, 10. rujna, Papa će također imati jubilarnu audijenciju. To su one audijencije subotom koje je Papa odredio u izvanrednom jubileju Božjeg milosrđa. Pa onda se vidimo u subotu 10. rujna u isto vrijeme na istom mjestu, a do tada neka vas prati Božji blagoslov i danas na poseban način zagovor svetog Marka Križevčanina. Doviđenja. I kad kažu loše nam se piše.